Tako da, ali bih rekao to što se tiče škole nogometa, šta mi se ne sviđa? Moram to reći, šta mi se ne sviđa. Ja smatram da škola nogometa bi trebala biti do juniora, a da B momčad bi trebala biti pripojena A momčadi. To bi bilo nekakav normalni ljedosljed. Šta B momčad ima raditi u akademiji? Mislim da nema ništa. Mislim da je ona već prošla akademiju. Da bi ona trebala biti dio A momčadi. Jer, znači, ja momčad bi morala davati igrače za B, to su već dica od 20 godina, 19, oni u školi baluna više nemaju šta radi. Znači, da za mene to je nekakva zamjerka koju bi ja, recimo, sad u ovom trenutku, recimo, našao. Mislim da je li tu problem? Nema, moramo biti iskreno, nema tu nikakvih problema. Za mene je prva momčad Hajduka vrh svega. Znači, mi svi radimo za prvu momčad. Ja i svi ispod mene. Znači, nema prioriteta za B momčad. Ne može biti prva momčad servis B momčadi. Znači, B momčad mora biti prioritet ta momčadi. To je ono, recimo, što moramo mi napraviti. Znači, ja moram biti u stalnom nekakvom dogovoru sa gospodinom Rečanom, u stalnom, konstantnom... Jeste li u dogovoru? Ne. Zašto ne insistirate na tome? Sad mene pitate sad. Ja sam tu tek 4 tjedna. Recimo. Hoćete li insistirati na tom? Pa ne, sad imam toliko problema da ne znam di mi je glava. Moram biti iskren. Dobro. Ali smatram, još jedan put ću vam ponoviti da B momčad ne bi trebala biti uz akademiju, nego normalno, zato je A momčad i B momčad. Akademija je do juniora.